Pristupne ceste Pelješkom mostu neće biti gotove kad bude gotov i most. Glasi to struke, točnije građevinskih inženjera. Te pristupne ceste koje su i po logici stvari nije nezahtjevan objekt. I to je zahtjevan objekt i tu ima itekako složenih objekata koje se treba sagraditi, ali u odnosu na most logika stvari da su trebali biti gotove ili kad i most ili ranije. Nažalost, sad po našim mislim što mi znamo, ti su rokovi negdje jako blizu, ali vjerojatno će ceste biti nešto kasnije gotove. Ako tako bude, opet su nas lagali. Ali dobro, nije prvi put. Ovaj put razlog tome bit će postupak javne nabave koji je trajao duže nego što će trajati sama izgradnja ceste. Činjenica da je izgradnja Pelješkog mosta, izgradnja pristupnih cesta Pelješkom mostu, znači obilaznice Stona i cesta kroz Pelješac, ukazala na niz slabosti i nedostataka u okviru sustava naše javne nabave. I dok Hrvatska traži krivca, Crna Gora već neko vrijeme točno zna na koji način želi prometno povezati svoju zemlju. U tom dijelu su oni, u ovom trenutku kad gledamo i prostorno-plansku dokumentaciju i prostornu strategiju, odradili nešto što je ispred nas i sad je logika stvari da na tom graničnom prelazu Karasović dobijemo isti nivo, odnosno iste tehničke karakteristike ceste koju su one četvora tražene brze ceste u svoj plan stavili. Zato struka našim političarima savjetuje. Treba se odlučiti za projektno rješenje, krenuti u izradu studija utjecaja na okoliš i krenuti u projekte i krenuti raditi. Nema vrijeme se ne može vratiti natrag. Znači, ja uvijek kad pričam, nećemo pričam što je bilo, bilo je, sad smo tu gdje jesmo. Nije uopće bitno ko je tamo, dokle su oni stigli, bitno je da mi krenemo od ono što se reče odmah raditi. A kad slušamo naše političare, čovjek bi rekao da će sve sutra ujutro biti gotovo. Kao što vjerujem znate, vlada je na svojoj sjednici zadužila Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture te društvo Hrvatske autoceste za razvoj tog projekta. Ugovorena je studija izvodljivosti, moramo čekati dakle završetak tog postupka kako bi znali koji profil u kojoj dinamici će se taj projekt razvijati. A što se tiče nastavka autoceste od Dubrovnika do Čilipa, odnosno do Karasovića? Pa dakle, to je također taj projekt brze ceste koji se godinama, da tako rečemo, priprema. Evo, sada imamo osjećaj, u stvari ne osjećaj, nego jednostavno i projektna dokumentacija je u izradi. Evo, mi vjerujemo i ustavno smo suradni s društvom Hrvatske ceste. Mi očekujemo vrlo skoro pripremu sve projektne dokumentacije i nakon toga vjerujemo iz fondova EU i financiranje samog projekta. A prije nego se projekt isfinancira, treba ga u cijelosti izraditi. Današnji skup bio je za svaku pohvalu, no nažalost koliko god se struka sastajala, analizirala i podnosila prijedloge, na kraju će odluke opet donositi politika. A o njoj je sve već odavno rečeno.